prøve noget, som er kommet? Da, ja, jeg skal tage. Jeg, der er noget. Vatrogasac mora biti hrabar, jak. Velik. Vatrogasci su ko vojska. Oni moraju biti uvijek u redu, u stroju, u korak. Kaj su bile greške sad? Pričanje. Jedan je sam nosio kantu, znači to je velika greška od 5 sekundi. Znači ne smije nositi sam kantu i mora se tražiti voda. Ja dolazim na vatrogasne vježbe zato jer mi je to zapravo. Znači pusti opremu dolje, pusti opremu dolje, okreni se i sad za jedinicom ti ideš van iz staze. Znači svi za njom, repo po brojevima kako ste bili, jedinica vas vodi van iz staze, ne? I idete tam gdje vas Silvija čeka. Ne? E tako, lijepo u koloni izlazite van, a ne onak sve širom kako. Tak deca, nego ko pravi vatrogasci. Bravo. Evo, tak idete van i to je to. Evo, super. Vatrogasno društvo 9. Svete Petra Rehovec postoji od 1910. godine, znači navršili smo 100 godina. Imamo 132 člana koji su svi aktivni, od mladeži pa do starih. Imamo operativnih članova negdje oko 40-ak, s tim toga da 20 liječničkih imamo koji su baš za požare i za, znači koji slobodno ulaze u aktivno u požare. Na našem području, znači općine, ima do 10-ak požara godišnje, od toga 3-4 požara nekih zgrada, ostalo su požari otvorenog prostora. Na više požara dođemo prije javne vatrogasne postrojbe od Križevaca, jer mi smo ipak bliže. Mene se najviše sviđa kad gađamo mete i pumpamo. Jako sretno što smo mi pobjedali na natjecanju. Naša županija ima sigurno najviše dobrovoljnih vatrogasnih društava i jako veliki broj članova u tim društvima. Možda baš iz tog razloga nismo najbolje opremljeni. Samo naša općina ima 12 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Sudjelujem u ovom društvu već 4 godine. Najstarija sam u ovoj ekipi, imam 16 godina. Iduće godine možda ću prijeći u mušku A ekipu. Voljela bih nastaviti i ovu ulogu koju sada treniram, a to je nalon 1. Brenda će limena kanta od 14 litara koja na sebi ima cijev kojom vatrogasci gase požar. Da. Ponosni smo na rezultate naše djece na takmičenjima, ponosni smo sa tim koju volju pokazuju na vježbama. Mislim da je to jedan lijepi doživljaj u mladosti samim tim, a usput i učenje, znači, o preventivi protiv požara, neke stvari se kroz igru najlakše nauče. Ja sam Nana Siladi, u 9-8 sati 5 godina. Inače, isto kao što većinom kod nas u selu biva, član kad je jedan u vatrogastvu potegne za sobom čitavu kuću, tako i sve kad je bio vatrogastac, muž je bio, ja sam, imam troje djece, oba dvije kćeri i sin su vatrogasci, evo opće mi je nedavno postala vatrogasna časnica. Ste svi tu? Dobro, kako mi prvi?
Pa ti je bilo. Imamo, onaka dođeš na neko natjecanje, pa pobjediš Slovenke, pa pobjediš Austrijanke, onda ti je to jedan poseban buš. Znači mi puno više pomažemo, mi smo kolodistika i tako, a baš na samo gašenje toliko ne idemo, ali sa ovim što smo naučile, od znači samih tih dok smo išle na školu za vatrogasca, kako mi velimo, pa preko tih naših vježba, ja mislim da u slučaju da nema muške, da bi se bez problema snašle, jel, stvarno znamo sve, od kopčenja na stroj, do razvlačenja cijevi, do opuštanja vode, do svega, što treba. Nek se priprema za stazu B kapela Ravenska, a za stazu A Frežani. Kroz ta vatrogasna društva u tim manjim selima, ljudi se druže, vidjeli ste danas, djeca se okupljaju, nešto se dešava, jer u tim selima nema ništa drugo osim vatrogasna. Dobrovoljna vatrogasna društva su važna jer u biti se oko njih sve okuplja. Bilo kakvo događanje u selu, znači oni vatrogasci aktivni, oni organiziraju. Oko toga se sve vrti. Ja sam vatrogasac zato što je moj tata vatrogasac i ove godine je gasio veliki požar u Splitu. Evo, ja sam Damir Kolos iz Svetog Petra Revovca, vatrogasac sam od 87. godine, znači 30 godina je prošlo, bio sam na dislokaciji Split, podstrane, znači gdje je bio sinoć ovaj veliki isto požar, 4 puta sam bio na dislokaciji. Osobno sam bio i ja u pasuti, znači gdje je došlo do velikog izdimljavanja, znači morali smo biti najmanje 20 metara jedan od drugog da bi mogli kontaktirati da neko ne ostane ugrožen i da ne dođe do gušenja u požaru teško. I kad ideš kući i kad se vraćaš iz dislokacije, uživaš u životu i znaš da si nekome pomogao i da se vraćaš zdrav i živ ti i kolega kući. Ja mislim da su vatrogasci junaci zato jer svaki put kad gase požar riskiraju život.